Opozicija iz RS-a sa mandatima u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine traži izmjene izbornog zakona BiH. Očekuju da Vijeće ministara do kraja mjeseca uputi izmjene, a to ako to ne uradi, poslanici u predstavničkom domu će ih sami predložiti. Poručili su ko koči izmjene, on krade izbore. Još jedan zanimljiv zahtjev traže uvođenje psihijatrijskog nalaza za nove imenovane kandidate. Jednim dijelom i vješto nametnuti od strane vladajuće elite, nema važnijeg pitanja za budućnost ove zemlje od izmjena i dopune izbornog zakona i uvođenja novih modernih tehnologija i usvajanja paketa integriteta koji će omogućiti fer i poštene izbore u ovoj zemlji. I na taj način spasiti budućnost ovog društva. Ko krade izbore i ko na taj način političkom korupcijom zloupotreba opstaje na političkoj sceni, jer svako onaj ko je protiv uvođenja tehničkih izmjena izbornog zakona, skenera i videonadzora je sam sebe legitimisao kao neko ko manipuliše izbornom voljom građana. Postojeći izborni zakon izvor i jezgro svih korupcija koje se kasnije dešavaju. Dakle, od izborne korupcije kreće formiranje korumpiranih nivoa vlasti od lokalnih prema visokim i na taj način dobivamo korupciju koja se širi u cijeloj Bosni i Hercegovini. Ovo je mjesto gdje treba usvojiti izmjene zakona na način kako je to prije skoro mjesec dana donešena odluka od strane većine poslanika u predstavničkom domu kojem je zadužen savjet ministara da donese i predloži parlamentu izmjene i dopune izbornog zakona sa ciljem uvođenja novih modernih tehnologija i to skeniranja glasačkih listića, otiska prsta i elektronske identifikacije ličnih dokumenata svakog glasača. Jedino tako možemo vratiti povjerenje građana. Od prvog momenta kandidovanja izborni zakon mora da ne onemogući fiktivno prijavljene političke partije i fiktivno prijavljene nezavisne kandidate koji iza sebe nemaju ni članstvo, ni liste, ni ljude koji su realno predstavnici tih političkih partija, ako ih bude po više stotina i služe samo za prodaju i preprodaju biračkih mjesta i mjesta za posmatrače. Dakle, i to treba biti jako važan segment, jer bez tog segmenta onaj završni čin neće dati praktično ono što nam je cilj. Mi nećemo odustati od toga, snažno podržavamo uvođenje novih modernih tehnologija, izmjene i dopune izbornog zakona i ne sumnjam i očekujem da taj zakon može dobiti podršku u predstavničkom domu. Svjedoci smo kako u našem političkom životu ima raznih ličnosti koje obavljaju vrlo značajne funkcije, a izabrani su na izborima na ovaj ili onaj način, a postavlja se u stvari pitanje da li oni mogu ne samo u smislu morala, nego i u smislu njihovog psihološkog profila da obavljaju takve funkcije. Dakle, dobro je, i to sam više puta govorio, da postoji i osim svih drugih uvjerenja da niste kažnjavani i jedno adekvatno, relevantno ljekarsko uvjerenje za svakog predstavnika koji će biti na izbornim listama, a posebno uključujući njegov psihološki profil od adekvatnih licenciranih zdravstvenih ustanova, da ne bismo dolazili u situaciju da imamo vrlo sumnjive likove, sumnjivih psiholoških karakteristika koji vode ozbiljne resore i vode državu u kojoj živimo.